U generalskom stolu svečano je otvoreno novoizgrađeno reciklažno dvorište. Time su ekološki standardi u općini u kojoj se već na kućnom pragu razvrstava otpad podignuti na još viši nivo. Novi općinski projekt na prostoru reciklažnog dvorišta predstavio je načelnik Alen Halar. Pred završetkom smo projekta izgradnje reciklažnog dvorišta u generalskom stolu. Samo financiranje, znači, iz EU sredstava u iznosu od 2 milijuna i 200.000 kuna, ostalih sredstava u iznosu od 500.000 kuna podmirit će općina generalski stol, tako da sama ukupna vrijednost izgradnje ovog reciklažnog dvorišta u našoj općini je 2 miliona i 700 tisuća kuna. Mi smo već od 2015. godine počeli razvrstavati otpad na kućnom pragu, gdje razvrstavamo frakcije papira i plastike, tako da ovo daje još jednu dodatnu vrijednost, gdje općina, kažem, uz te svoje infrastrukturne projekte i sva druga ulaganja ulažemo i u samu ekologiju na području naše općine, tako da evo, tu će ljudi imati za zbrinjavanje sveg drugog ostalog reciklabilnog otpada na području općine generalski stol. Tako da evo, da zaštitimo ovu našu prirodu, naše ljepote, Mrežnice, Dobre i samog evo ga, same rečice Globornice koja protječe neposredno uz samo reciklažno dvorište. Uporabnu dozvolu za reciklažno dvorište načelniku Halaru predala je zamjenica župana Martina Furde Hajdin. Tom prilikom naglasila je kako možemo biti zadovoljni s mrežom sličnih objekta u županiji. Možemo biti iznimno zadovoljni sa mrežom koja je do sada uspostavljena. U županiji imamo 10 mobilnih reciklažnih dvorišta, a ovo je 9. pravo reciklažno, ajde tako ću reći, fizički i građevinski zahvat reciklažno dvorište koje otvaramo i još su u pripremi 3. U općini Barilović, u općini Josipdol i općini Rakovic očekujemo još izgradnju reciklažnih dvorišta kao što danas vidimo ovdje u generalskom stolu. Sve zajedno su to vrijednosti investicija preko 21 milijuna kuna, a od toga je Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost financirao 16 milijuna kuna, dakle nekih 85%, što je vrlo velika pomoć i nacionalnih sredstava koja ulaže u sustav gospodarenja otpadom. Reciklažna dvorišta su jedan od segmenata cijelog sustava. Ona su posebno usmjerena našim građanima koji bez naknade mogu donositi i dovoziti svoj otpad koji ne mogu ostaviti u kućnom pragu, a evo, preporuka i savjet ili obveza je naravno da ih ne bacaju u kontejnere za komunalni otpad. Trebamo stvarati naviku, trebamo educirati naše građane, a sve zajedno u zaštiti okoliša i, kažem, i održivo gospodarenja otpadom. Veselim se i ova 3 nova projekta koje se očekujemo realizaciju evo, vrlo skoro u našoj županiji. Zamjenica Furde Hajdin zahvalila je svima koji su sudjelovali u projektu od Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, županijskih službi na brzoj realizaciji građevinske dozvole do općine koja je odlično provela projekt i ostvarila pun iznos financiranja.